sulla cosa era un valore che non stavo se sporno chiedo iniziale. Pa i zadnja dva izborna ciklusa što se tiče parlamentarnih izbora su više bila neustavna nego ustavna. Ovo je već, ajmo reći, drugo upozorenje Ustavnog suda i treba ići u izmjene izbornih jedinica. Međutim, prvo što treba riješiti to je registar birača. Mi imamo svega 200.000 manje birača nego stanovnika, što nije u skladu sa nikakvim našim normama. I osim toga, moramo napomenuti da prilikom promjene samih izbornih jedinica mora doći do promjene i mogućnosti samog izbora, a to da se uvede i dopisno glasovanje. Znači, danas je više od 400.000 ljudi napustilo Hrvatsku za njih 10 godina, njima se treba omogućiti to dopisno glasovanje, a čak treba razmišljati i o tome da se uvede i pod mogućnost kazne za one koji ne izlaze na izbore. Hrvatska ima jednu od najnižih stopa izlaska na izbore, koja prvenstveno odgovara vladajućima, prvenstveno HDZ-u, jer njihova glasačka mašinerija i vojska uvijek izlazi. Međutim, ljudi su u većini nezainteresirani i zbog toga imamo izuzetno nisku stopu izlaznosti na izbore u usporedbi sa ostalim zapadnoevropskim zemljama. Stoga, jedna od naših zahtjeva će sigurno biti da se uvede i mogućnost kažnjavanja za one koji ne izađu, kao što imaju neke druge zemlje tipa Australije i slično. Na taj način bi bila puno veća izlaznost i na taj način bi bilo koja buduća vlada imala uistinu legitimitet hrvatskih građana, a ne kao danas da od cjelokupnog broja birača HDZ dobije svega 17% i vlada državom. Osim toga, također moramo napomenuti da se mora naći neki modus za demografski opustošene krajeve. Ne možemo dozvoliti da dođe do drastičnog smanjenja broja saborskih zastupnika iz slavonskih županija, iz Dalmatinske zagore i slično, gdje je bilo prvenstveno ratno stanje, gdje je veliki dio ljudi napustio te krajeve zbog gospodarskih uvjeta i bio prisiljen otići u inozemstvo i sada bi trebali predstavnici, odnosno ti stanovnici, ispaštati što se tiče samog Sabora, odnosno da njihov broj saborskih zastupnika bude drastično smanjen. To će dovesti do dodatne centralizacije, ne samo izvršne vlasti, nego onda i zakonodavne vlasti, jer bi imali uistinu najviše saborskih zastupnika s područja grada Zagreba. Ali kako onda riješiti neustavnost, odnosno činjenicu da glas glasača u Slavoniji sada vrijedi i do 20-25% više od glasača u Dalmaciji? Pa već smo imali najave nekih i ustavnih stručnjaka, pa čak i oni koji su sudjelovali u pisanju samog Ustava, da se uvijek može napraviti jedan zaštitni mehanizam za ta određena područja koja su demografski opustošena, koja će držati vodu i pred Ustavnim sudom. Jer stvarno moramo biti svjesni da ukoliko se dođe do drastičnog smanjenja predstavnika iz ovih opustošenih krajeva, imat ćemo čistu centralizaciju, ovaj puta i zakonodavne vlasti u Republici Hrvatskoj. Je li možda motiv vladajući da izbjegavaju uopće razgovore o tome i to da izbjegnu raspravu o tome koji je kriv za odlazak ljudi iz Slavonije? Vrlo lako moguće. Pa naravno, krivi su oni koji su na vlasti. To je svima jasno i snosila odgovornost kako oni na lokalnim, tako i ovi na državnoj razini. Činjenica je da je došlo do strašnog odlaska ljudi nakon ulaska u Europsku uniju, pored bijele kuge, i stoga imamo ovo što imamo, a da je to potvrdio i popis stanovništva, da je taj pad stanovnika u postotku najveći upravo u slavonskim županijama.